mjeseca od brutalnog ubojstva Mihaele Berak, ženske organizacije Inicijative u 16 gradova organiziraju simboličku akciju Sigurnost i povjerenje za žene, u kojem zahtijevamo pravdu za Mihaelu Berak i njezinu obitelj i zahtijevamo zakonske izmjene i donošenje politika protiv nasilja nad ženama. Ženske organizacije Inicijative podržavaju žene iz Osijeka, izražavamo solidarnost sa svim žrtvama nasilja i prvenstveno sa ženama iz Osijeka. Žene iz Osijeka prosvjeduju, ljudi iz Osijeka prosvjeduju već puna dva mjeseca zbog ovog slučaja koji je pokazao nefunkcioniranje sustava zaštite od nasilja nad ženama na svim razinama. Problemi postoje u praksi, problemi postoje također i u zakonima i u politikama koji su neadekvatni i zbog toga zahtijevamo njihove promjene. Kolegica Dunja Bonači će sada reći nešto više o drugim slučajevima koji također ukazuju na probleme. Dakle, od 2016. do danas je ubijeno od intimnih partnera 56 žena. Od tih 56 žena, njih 5 je čak ubijeno od strane djelatnih policijskih službenika službenim oružjem. Jedan od tih slučajeva je upravo ovaj slučaj iz Osijeka. Dorotea Žužak, Centar za ženske studije i ženske mreže Hrvatske. Danas smo ovdje da bismo rekli da postojeći obiteljski zakon ne štiti žene. Sigurnost i povjerenje za žene je današnja krilatica upravo iz razloga što se takvim krilaticom često hvale institucije koje nisu u sposobnosti očigledno ili u volji ili u agilnosti političkoj pružiti upravo tu sigurnost i povjerenje ženama. I iz tog razloga, između ostalog, postojeći obiteljski zakon što pojedine oblike nasilja nad ženama izjednačava sa rudimentarnim prekršajima kao što je recimo ulazak u tramvaj bez karte. Zbog svega toga i činjenice da ni država, ni sustav, ni politike, ni politički sustav ne štiti žene, danas smo ovdje sa 4 vrlo konkretna zahtjeva. Prvi i osnovni je svakako to da svi oblici nasilja nad ženama trebaju biti dio kaznene sfere zakona. Drugi je svakako to da tražimo donošenje nacionalne strategije protiv svih oblika nasilja nad ženama u skladu sa Istanbulskom konvencijom i s onim što ona u proračunima pojedinih država osigurava. Tražimo također da se femicid kao posebni kazneni čin smatra rodno uvjetovanim i kao takav uđe u zakon. I na posljedku tražimo da se policijske službenike da strože provjerava sustavno i da se oružje ograniči na nošenje isključivo unutar službe.